Dragi prijatelji, dragi Slatinčani i Slatinčanke, dragi Slavonci i Slavonke, kao prvo moram reći da mi je uistinu srce puno radosti što ste došli danas ovdje. Ono što nam je za cilj da se zabavite večeras, pokušat ćemo odagnati one sve silne probleme koje nas prate u našem gradu. Pisao sam prije podne govore, prvi sam bacio u koš, drugi, treći. Ja sam rekao, ma ne, to nam ne treba. Nama treba govori srca, nama trebaju ljudi koji razmišljaju srca. Upravo je to lista HDSSB-a, upravo ta lista razmišlja srca, dragi moji prijatelji. Ono što želim Slatini, svome rodnom gradu, napredak i boljitak. Ne samo Slatini, nego cijeloj Virovitičko-podravskoj županiji. Vi ste svjesni činjenice da živimo u najsiromašnijem gradu, u najsiromašnijoj županiji. Došlo je vrijeme da to promijenimo. Došlo je vrijeme za HDSSB, došlo je vrijeme za svoje. Nećemo večeras previše trošiti na riječi ko je što napravio, ko šta nije napravio. 35 milijuna kuna duga, 35 milijuna kuna u državnom proračunu, odnosno u gradskom proračunu manjka. To je ono sve što nas čeka poslije 19. svibnja. Mi smo spremni, ova ekipa koja je na listi večeras, imat ćete prilike ih upoznati, mi smo spremni preuzeti ulogu oporavka grada Slatine, oporavka Virovitičko-podravske županije. I naš kandidat za župana Ivan Begović, koji je obnašao funkciju župana, je spreman preuzeti vrlo odgovornu ulogu kako bi izvukao županiju iz ove nezavidne situacije. Dakle, dragi moji prijatelji, danas se zabavite večeras, zabavite se, odagnajte svoje brige i probleme, ali 19. svibnja moramo odlučiti tko će sljedeće 4 godine obnašati vlast kako u Slatini, tako u Virovitičko-podravskoj županiji, tako u svim općinama, tako u svim gradovima u našoj županiji. Mislim i smatram da je došlo vrijeme za promjene. Dakle, 19. svibnja gradonačelnik broj 1, lista broj 3. Idemo za Slatinu, idemo za svoje. Hvala vam lijepo. Dragi prijatelji, izuzetno mi je drago vidjeti vas u ovako velikom broju, praktički iz cijele naše Virovitičko-podravske županije. Dakle, od Slavonije do Podravine. Molim jedan pljesak za sve koji su danas ovdje došli dati nam podršku. Neki me pitaju, pa šta je to tebi trebalo da dolaziš, da se vraćaš u politiku. Trebalo mi je u svakom slučaju. Zbog čega? Zbog ove mladosti koja je uz mene i nas starijih s našim iskustvom da preuzmemo ovu županiju i da ju preusmjerimo u pravom smjeru. 2005. godine ja nisam ostavio županiju da ide ovakvim smjerom. U zadnjih 8 godina županija, a i većina lokalnih jedinica vođena je krivim smjerom. Na vlasti u 8 godina 2 mandata bio je HDZ i njegovi partneri. Županija je vođena potpuno u krivom smjeru. Koji je taj krivi smjer? Prije svega to je prometna izoliranost Virovitičko-podravske županije. Bez povezanosti jedne županije sa centrom Republike Hrvatske, sa gradom Zagrebom, znači da nema niti razvojnih projekata, nema razvoja gospodarstva, dakle nema ničega. Još ću vas jedno podsjetiti, moguće neki ne znaju, da je Virovitičko-podravska županija jedina županija koja nije povezana sa nikakvom brzom cestom ili autocestom sa središtem Republike Hrvatske, to je sa gradom Zagrebom. Kad se pitamo koji je to naš program i projekat kako ćemo voditi županiju,
Pa evo, jedan od tih je, dakle, prometnu izoliranost županije, dakle, usmjeriti kraj izgradnji minimalno brze ceste. Druga izuzetno bitna stvar za jednu regiju, za jednu županiju je, dakle, je novac. Nameti koji su pred županijom, oni su tako veliki, zakonski su toliko veliki da sa osnovnim sredstvima se uopće ne pokrivaju. Dakle, naš projekat će biti isto tako fiskalna decentralizacija svih regionalnih jedinica u Republici Hrvatskoj. Normalno, to ćemo uspjeti ostvariti ako svi izađete na izbore, ako zaokružite broj 1 za župana, broj 3 za županijsku skupštinu. Ja se nadam da će tako i biti. Hvala vam lijepa. Dozvolite mi da vam sada predstavim prije svega svoje suradnike. Moj prvi suradnik ili zamjenik za župana, to je gospodin Željko Gažo koji dolazi iz Slatine, dakle vaš Slatinčanin. Drugi zamjenik je Ivan Kocijan koji dolazi iz Virovitice. Kako se to popularno kaže, svi mi dolazimo iz realnog sektora. Dakle, iz firmi koje se bave, dakle, proizvodnjom, koje čine dohodak, koje pune proračun, ali nažalost taj proračun koji se puni od 100 kuna jedva 6-7 kuna se dakle vraća samo u lokalne sredine. To ćemo mi u svakom slučaju pokušati promijeniti, ali ne samo pokušati, nego inzistirati na tome da bez toga nema razvoja nikakvih regionalnih jedinica, nema razvoja lokalnih jedinica, općenito nema proizvodnje, nema dakle ničega. Evo, dozvolite mi da vam predstavim kandidate za lokalne jedinice. Gospodin Igor Češek je kandidat za gradonačelnika grada Slatine. Gospodin Saša Milobara, kandidat za gradonačelnika grada Orahovice. Ivan Kocijan, koji je i kao kandidat za dožupana, nositelj je liste za gradsko vijeće grada Virovitice. Gospodin Marijan Lincmajer, nositelj je liste za općinsko vijeće općine Pitomača. Gospodin Andreas Basa je nositelj liste za općinsko vijeće općine Čačinci, koji večeras nije sa nama zbog nekih svojih privatnih problema. Gospodin Renato Rosan, kandidat za načelnika općine Crnac. Kandidat za načelnika općine Miklojuš, Mario Debeljak.
Kandidat za načelnika općine Zdenci, gospodin Mato Barukčić. I aktualni načelnik HDSSB-a za općinu Zdenci. Kandidat za načelnika općine Čađavica, gospodin Ivica Bosak. Kandidat za načelnika općine Sopje, Zvonimir Kovačec. Kandidat za načelnika općine Lukač, Igor Lacko. Kandidat za načelnika općine Gradina, Marin Brdarić. Kandidat za načelnika općine Suhopolje, Zvonimir Pipić. Kandidat za načelnika općine Špiši Bukovica, gospodin Dubravko Bedeković. Dakle, još jednom, broj 1 za župana, broj 3 za županijsku skupštinu.